Dakle, vrtići u Zagrebu neće poskupiti. Zahvaljujem na prilici da demantiram dakle, ranije izjavu zastupnika Peteka. Ona je potaknuta činjenicom da na novoj, da na sutrašnjoj sjednici Gradske skupštine imamo važnu odluku koja se tiče dakle, utvrđivanja mjerila vezano za participaciju u roditeljsku. Dvije su ključne stvari koje se tom odlukom reguliraju. Jedna je da smo zapravo cenzuse povećali za 8%, što znači da zapravo anuliramo postojeću inflaciju koja se dogodila. Ona je po službenim podacima između prosinca 21. i 22. tamo negdje otprilike oko 8%. Cilj te izmjene je upravo da roditelji ostanu u cenzusnoj skupini u kojoj su i do sada bili. Znači, to je cilj takve izmjene. A drugo što ovom odlukom reguliramo je vrlo jasno koji elementi ulaze u obračun i kako se oni dokazuju, dakle pomoću kojih podataka. Ono što imamo kao naslijeđenu situaciju, koja nije idealna, je da su zapravo vrtići imali ne sasvim ujednačenu praksu. Grad Zagreb ima 60 gradskih ustanova, dakle predškolskog odgoja i obrazovanja. Sad ovom odlukom je vrlo precizno propisano, znači koji elementi zapravo ulaze dohotka i na koji način se oni dokazuju. Ono što time želimo postići je zapravo pravednost, dakle činjenicu da ljudi prema stvarnim svojim prihodima doista i ulaze u cenzuse za plaćanja. No ono što želim ponoviti, znači Grad Zagreb ima među najjeftinijim cijenama participacije roditelja, vrijedi ponoviti da oko trećina roditelja plaća između 0 i 20 eura i onda još 20% između 20 i 40 eura. Znači maksimalna participacija roditeljska je 80 eura. U tom smislu smo kao među velikim gradovima najjeftiniji i nama je do te politike vrlo stalo. Znači, osim što radimo na ubrzanom povećanju kapaciteta, cijenu na pristupačnost vrtića je apsolutno prioritet ove vlasti. Kada vidimo sve efekte ove nove izračune, dakle dohotka i dokaza o dohotku, ako bude potrebno, mijenjat ćemo opet pragove cenzusne, da bi efekt bio da nema poskupljenja vrtića. Dakle, apsolutno. Pa evo, znači, može svako pogledati cijeli element i odluka i njeno obrazloženje je u materijalima Gradske skupštine. Ona propisuje što je dohodak i koji neoporezivi primici se obračunavaju, s time da se i prije računao i dohodak i neoporezivi primici, sad su oni precizno pobrojani i pobrojeno je kako se oni dokazuju. Sve ostali elementi, a to je da se gledaju prihodi svih članova kućanstva, da vam se odbija, recimo ako imate stambeni kredit, da naravno se računaju različiti socijalni kriteriji, sve to ostaje isto kao i ranije. Renato Petek, spomenuli ste ga ranije, imaju svoju preskonferenciju danas baš na tu temu, kaže da nije bilo prije da su se neoporezivi primici bili obračunavali pri prijelazu iz jednog razreda u drugi. Jesu, obračunavali su se neoporezivi primici koji se odnose na rodinne naknade, na nezaposlenost i na bolovanje. Ono što je sada dodano je od neoporezivih su prehrana i nagrade za rad. Znači, mrvicu je proširen obuhvat onog što spada u neoporezive, ali kažem, zapravo najveći efekt koji očekujemo je u tome da sve gradske ustanove na isti način obračunavaju prihode kućanstva i da na isti način svi roditelji dokazuju. Mislimo da je to element pravednosti, a mi ćemo kao grad prilagođavati pragove cenzusa tako da vrtići ne poskupe. Znači, nama je apsolutno u interesu da, osim što imamo dovoljno, da postignemo dovoljno mjesto u gradskim vrtićima za sve, da oni budu cjenovno pristupačni i da apsolutno vodimo računa o socijalnoj osjećljivosti. Koliko trenutno vrtića u izgradnji u Gradu Zagrebu? Evo ovako, znači to ste sad vidjeli zadnjih tjedana, često o tome govorimo. Sada trenutno imamo 6 vrtića u izgradnji, 4 od kojih financiramo iz gradskog proračuna, a ova zadnja dva otvorenja radova su i sufinancirani iz dakle, nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ukupno se radi o 12 takvih vrtića za koje smo dobili europsko sufinanciranje, tako da trenutno to izlazi na 16 projekata za koje smo sigurni, dakle koji neki su već vrlo blizu da budu gotovi, neki su u izgradnji, neki će biti sljedeće godine, a pripremamo još 7 projekata za novi poziv. Očekuje se još jedan poziv za nacionalni plan oporavka i otpornosti i imat ćemo spremno još neke projekte vrtića za taj poziv. Znači, koliko vrtića ovi koji se trenutno grade, imate evo do kraja godine? Ovako, sigurno će biti gotovo, ja bih rekla, između 7 i 8 vrtića ove godine, jer jedan dio njih su manji objekti, ako se sjećate još ranije godine, prošle godine smo jedan dio prostora mjesne samouprave koji su adekvatni po pravilima, dakle državno-pedagoškog standarda, projektirali, dobili za njih građevinske dozvole i to su zapravo u velikoj mjeri oni koji mogu brzo biti gotovi i bit će. Oni koji ne budu do rujna, bit će tijekom mjeseca, neki možda u studenom ili prosincu, ali računamo jedno 7 ili 8 vrtića ove godine će biti gotovi.